Sljedbenici Kaima, od njega je mir, dolaze sa zapada. Kao što je onaj čovjek o kojem ste pitali, kao stup koji je pao s neba, a njegova glava je sa zapada, a njegovo porijeklo je sa istoka. Pa otkuda vidiš stup stajati ako je podignut? Čovjek je rekao, sa njegovog vrha. Imam Al-Kadim, mir je sa njim, je rekao, to je dovoljno, on će se dignuti sa zapada i njegovo porijeklo je sa istoka i to je mjesto gdje će njegov podig biti ustanovljen i gdje će njegova stvar biti završena. I tako je Mahdi, mir je sa njim, i njegovo odgojavanje na istoku, a zatim se seli na zapad, a onda će se on dignuti sa zapada i na istoku će njegova stvar završiti. Šarh al-Akbar, Kadi Numan al-Magribi, knjiga 3, stranica 365. Postoji mnogo indikacija da će Kaim ustanik doći sa zapada i postoje priče koje spominju da će većina njegovih pristaša biti ne Arapa. Sa Kaimom, mir je na njega, će biti malo Arapa. Amar ibn Jasir rekao je u dugom narativu gdje opisuje događaje prije i oko vremena ustanka. I ljudi sa zapada idu u Egipt. Mođa Mahadis, Imam al-Mahdi, mir je na njega, Al-Šejk, Ali al-Korani, knjiga 1, stranice 329 i 330. I ovo se doslovno ostvarilo kad su mnogi ljudi iz zapadnih zemalja putovali u Egipt kako bi se susreli s Aba al-Sadikom. Mir je na njega. Ahmad bin Muhammad bin Said prenio je od Ahmad bin Jusufa al-Džufija Abul Hasana, od Ismaila bin Mihrana, od Al-Hasana bin Alija bin Abu Hamze, od njegovog oca, i Vuhajba bin Hafsa od Abu Basira, da je Abu Abdullah al-Sadik, mir je na njega, rekao, malo Arapa će biti sa Al-Kaimom, mir je na njega. I bilo mu je rečeno, ali onih koji govore o ovome među Arapima ima mnogo više. On je rekao, ljudi moraju biti testirani, sortirani i očišćeni. Mnogo ljudi će biti izbačeno iz sita. Al-Kafi, knjiga 1. I kao što se spominje u ovim narativima, mnogi od Aba al-Sadikovih pristaša koji su bili sa njim jesu nearapskog porijekla. Imam Al-Kadim, mir je sa njim, bio je upitan o Mahdiju, odakle će se on dignuti i gdje će on živjeti, na što je on odgovorio. Sličnost onoga o kojem ste pitali je kao stup koji je pao s neba, njegova glava je sa zapada i njegovo porijeklo je iz istoka. Pa odakle vidite stup da stoji ako ga podignete? Muškarac je rekao, iz njegove glave. Imam Al-Kadim, mir je na njega, je rekao, to je dovoljno, on će se dignuti sa zapada i njegovo porijeklo je sa istoka i to je mjesto gdje će se njegov ustanak dogoditi i njegova stvar bit će završena. Isto tako je Mahdi, mir je na njega, i njegovo odgojno mjesto u istočnoj zemlji, a zatim se seli u zapad, a on se diže sa zapada i u istočnoj zemlji će njegova stvar biti završena. Šarh al-Akbar, Kadi Numan al-Magribi, knjiga 3, stranica 365. Uistinu, Aba al-Sadik Abdullah Hašem, mir je na njega, je odrastao u Egiptu i zatim se je preselio na zapad, u Europu, a njegov poziv je počeo iz zapada i on je bio u Egiptu kad su bile crne zastave podignute. Nakon što je Aba al-Sadik, mir je na njega, podigao crne zastave, nije trajalo dugo vremena da bi se preselio u Europu. Mnogi vjernici iz svih krajeva svijeta napustili su svoje domove kako bi se pridružili pozivu Imam al-Mahdija, mir je na njega. Od Tavbana, poslanika Allaha, Mohameda, mir je sa njim i sa njegovim ukućanstvom, rečeno je, trojica će se boriti kod vašeg blaga, svi su sinovi kalifa, zatim neće biti ni jednog od njih, zatim će se crne zastave dignuti sa istoka i oni će se boriti u borbi u kojoj se nije borio ni jedan narod prije. Onda je spomenuo nešto i rekao, ako ga vidite, prisezite mu vjernost, čak i ako puzate po ledu, uistinu on je kalif Allaha. Zanimljivo je da hadis spominje riječ led, a led je poznat u Europi i Americi, a ne na Bliskom istoku. Ovo nas dovodi do vrlo značajne stvari i to je kako je Kaim sunce koje izlazi sa zapada. Allahov poslanik, Muhamed, mir je sa njim i sa njegovim ukućanstvom, rekao je, sat neće biti ustanovljen dok sunce ne izlazi iz zapada, pa ako ljudi to vide,
vjerovat će u to. I to je vrijeme kad nijedna duša neće koristiti svoju vjeru dok nije vjerovala prije. Sveti Kuran 6, 158, Sahih Buhari, glava 65.